Ne mislim ići sad u nikakve, vidio sam i nekakve detalje o kojim ljudima se radi, kojim pozicijama i tako dalje. Ne mislim ulaziti u te detalje, niti to komentirati. Znači, prethodna uprava u sastavu Vukovića Samodoli je donosila kadrovske odluke koje su smatrali da su najbolje za gradsko poduzeće Zagrebački holding. Sada će te odluke, budući da imamo i novo izabrane tri člana uprave koji su sada ostali u jedini upravi Zagrebačkog holdinga, oni će vjerujem revidirati te kadrovske odluke, neke će ostati, neke neće i to je na njima, a ne na meni da se miješam u takve stvari. Nisam se nikad miješao u takve kadrovske odluke, niti ne mislim. Tako da će to novo izabrana uprava sada svakako revidirati. Tu mogu isto tako reći da danas raspisujemo natječaj za novog člana uprave koji je zadužen za financije. Rok će biti kratak, mislim da će biti 8 dana, znači, inače kao što znate obično od 8 do 15 dana, međutim odlučio sam se na kratak rok od 8 dana i tu još jednom želim iskoristiti ovu priliku da pozovem sve one koji smatraju da zadovoljavaju uvjete natječaja, da se prijave na njega, ukoliko ima iskustva rukovodećeg u području financija i da se jave za ovog četvrtog člana uprave Zagrebačkog holdinga.